Pozdrav svima, dobrodošli na mom kanalu. Danas ću vam pokazati koji su to tajni kodovi za vaš mobilni uređaj koji možda niste znali do sada. Pa zatim počet ćemo kako ćemo znati da li nam neko preusmjerava poziv ili na primjer dok pričamo sa nekim i tamo nam još neko sluša razgovor sa kim pričamo i sl. Da bi se zaštitili od tog vida prisluškivanja i ostaloga, sada ćemo da li nam neko znači sa ovim tajnim kodom prisluškuje telefon, kao i da li nas se preusmjerava na nečiji broj telefona, drugi vaš poziv dok pričate sa nekim. Znači ukucamo sljedeći kod taraba 002 taraba. Evo vidite sami, znači preusmjeravanje poziva brisanje dovršeno. Sa ovim potvrdite i znači ne postoji mogućnost kada vam ovako piše da i u slučaju da je bilo preusmjeravanje poziva, tada je brisanje znači zagarantovano. Što se tiče i od prije čak nekih poziva da ste imali ovako koji su po vas bili sumnjivi ili da vam odzvanja glas, znači tada sa ovim kodom su svi izbrisani, a pogotovo zadnji poziv. Znači svaki sljedeći koji obavite i ukucate ovaj kod, automatski je znači izbrisan taj poziv koji je preusmjeren i slično. Sada idemo dalje na drugi kod. Znači da li se naše poruke i pozivi preusmjeravaju. Kada ukucamo ovaj kod, otkrićemo da li su vaši pozivi i poruke preusmjereni. Znači ovu funkciju većinom koriste roditelji kako bi zaštitili svoju djecu kao i partneri u vezama. Znači sljedeći kod je zvjezdica taraba 21 taraba. Evo kao što vidite, znači preusmjeravanje poziva, niti glas, niti podaci, ni SMS, ni ostalo, ništa nije proslijeđeno. Znači tako treba da vam bude po pravilu da bi bili bezbjedni i samo potvrditi. Onda idemo na treći kod koji je, znači koristi se ako želite da saznate gdje se preusmjeravaju pozivi, poruke i podaci koji mislite da niko ne može da dospije do njih. Velike su šanse znači da vaši pozivi budu usmjereni na broj vašeg operatera ili broj govorne pošte. Znači sljedeći kod je zvjezdica taraba 62 taraba. Evo kad sami što vidite mene govorna pošta, znači bitno ostalo ništa nije proslijeđeno, ni podaci, ni faks, ni SMS, ni ostalo. Znači ako vam tako bude kao govorna pošta da vam je samo to ne treba da vas uopšte brine. Sve ostalo je u redu. Samo potvrditi. Onda ako želimo nekoga pozvati sa zaštićenog broja, tamo će se pojaviti privatni broj toj osobi i neće moći da otkrije koga zove, jedino da prepozna vaš glas ili da mu vi posle poziva lično otkrijete po imenu koga je zvao. U drugom slučaju ne može da otkrije nikako. Zatim znači ukucavamo kod sljedeći je taraba 31 taraba, pa ide znači broj telefona koji budete vi htjeli da pozovete i onda posle ovoga koda i poziv. Kada pozovete onda mu piše tamo privatni i tako da će biti broj zaštićen dok je poziva. To bi bilo što se tiče toga. Sljedeći kod koji ćemo ukucati je ime i fabrički broj telefona. Kada želite da znate svoj ime i broj ili ga zapišete, tada možete da pronađete svoj
telefon ako ga neko ukrade ili jednostavno ako ga izgubite. Znači, ovo je veoma važan broj, fabrički e-mail, znači koji ćemo sada ukucati. A to je, znači, zvjezdica Taraba 06 Taraba. Znači, to je ovaj broj. Ja sam radi zaštite podataka zaštitio, znači što se tiče ovo e-mail 1, broj vam piše ispod i e-mail 2. Tu vam piše, znači to su dva broja koje trebate da zapišete ili zapamtite jednostavno kako god, ali pomoću ta dva broja telefona moćete u slučaju gubitka ili krađe da otkrijete telefon sa samom prijavom i lociranjem, moćete da se vrlo lako nađe vaš telefon kod toga koji ga je otuđio i da se vrati vlasniku, znači od kojeg je otuđen. To bi bilo sve što se tiče ovog klipa. Zapratite me na ovaj kanal radi još ostalih videa koji će biti uskoro izloženi. Pozdrav veliki, do gledanja.